Dobrodošli u naš novi video. Danas govorimo o svetkovini Krista Kralja svega stvorenja. Svetkovina Krista Kralja posljednja je nedjelja liturgijske godine. Slavi se posljednji dana mjeseca studenoga i proslavlja Kristovo kraljevstvo. Krista kao gospodara vremena i povijesti, početka i kraja, cijeloga svijeta i svih stvorenja. Liturgijska boja je bijela. Osim katolika, ovaj blagdan slave i anglikanci i neke protestantske zajednice. Svetkovinu je uveo Papa Pio XI. Enciklikom Quas Primas 11. prosinca 1925. godine, na kraju velikog jubileja koji se slavio iste godine. Taj jubilej je malo poznat i možda pomalo zaboravljen, kad je izabran za rimskog prvosvećenika 1922. godine. Pio XI. Osudio je izričito katolički liberalizam u svojoj enciklici Ubi Arcano Dei. Znam se da sam dobro pročitala. Shvatio je međutim da osuda u jednoj enciklici ne bi vrijedila mnogo, budući da kršćanski narod nije čitao papinske poruke. Papa je tada odlučio da bi najbolji način bio osvijestiti i podići narod preko liturgije. Na tragu te ideje nastala je enciklika Quas Primas, u kojoj je prikazao da Kristovo kraljevstvo nužno uključuje dužnost katolicima težiti koliko mogu prema mogućnostima idealu katoličke države. Dužnost bi katolika trudom i djelima bila ubrzati i požuriti povratak društvenom Kristovom kraljevstvu. Navijestio je tada uvođenje svetkovine Krista Kralja, objašnjavajući time nakanu doskočiti potrebama našega vremena i izliječiti pošast od koje je zaraženo pod zarazom, razumijevamo takozvani laicizam koji se u naše doba razmahao i njegove zablude i bezbožne podvige. Enciklika Quas Primas proglašava svetkovinu sveopće i trajne društvene stvarnosti Isusa Krista nasuprot ateističke i sekularizirane države, pošasti našeg vremena. Papina briga je bila pojasniti da zla svijeta dolaze od činjenice da se svijet sve više počeo udaljavati od Krista i od njegova svetog zakona, od konkretnog vršenja, od obitelji i društva, te da nikad narodima neće sinuti stalna nada u trajni mir, dokle god se pojedinci i države budu ustručavali priznati nad sobom vladarsko pravo Spasitelja našega. Potrebno je bilo za učiteljstvo crkve obnavljanje gospodinova kraljevstva i proglašenje Krista kao kralja svega svijeta. Papina analiza tadašnjeg svijeta bila je vrlo aktualna, jer se moderan svijet opredijelio i odlučio odaljiti s Božjeg puta. Stoga ćemo zapovjedimo li da svekoliki katolički svijet štuje Krista Kralja, doskočiti potrebama našega vremena i izliječiti pošast od koje je zaraženo. Pod zarazom razumijevamo takozvani laicizam koji se u naše doba razmahao i njegove zablude i bezbožne podvige. Znate, časna braćo, da nije u jedan dan dozrio, nego da već odavna klija
u krilu država. On se sastoji u tom što ljudi stadoše njegati vlast Kristovu nad svim narodima. Stadoše njegati i ono što iz Kristova prava izvire, pravo crkve da naučava ljudski rod, da daje zakone, da upravlja narodima, vodeći ih u vječno blaženstvo. Tada se malo po malo stalo izjednačavati vjeru Kristovu s lažnim naukama i stavljati neodlično u isti red s njima. Zatim je bila podvrgnuta građanskoj vlasti i prepuštena na milost i nemilost knezovima i vlastodržcima. Još dalje su pošli oni koji mišljahu da se na mjesto božanske vjere mora staviti neka naravna religija i neko naravno osjećanje srca. Bilo je i takvi država koje mišljahu da mogu biti bez Boga i da je njihova vjera u bezbožnosti i nemaru za Boga, zaključuje papa. Značenje Kristova kraljevstva. Svetkovinom Krista kralja zaključuje se liturgijska godina, a time se želi naglasiti da je Krist otkupitelj jest gospodar povijesti i vremena, te da svi ljudi i sva stvorenja pronalaze u Kristu svoj smisao. On je alfa i omega, kako je zapisano u knjizi Otkrivenja. On sam je pred Pilatom potvrdio svoje kraljestvo. Na Pilatovo pitanje, ti si dakle kralj? Krist odgovara, ti kažeš, ja sam kralj. Papa Pio XI. Podučavao je da Krist doista jest kralj, on sam Bog i čovjek, pisao je nasljednik papa Pio XII. U enciklici Ad Celi Regniam od 11. listopada 1954. godine. U punom i apsolutnom smislu jest kralj. Njegovo je kraljestvo, pojasnio je Pio XI. Ponajprije duhovno i odnosi se na duhovne stvarnosti. Kraljestvo Božje koje navješta Isus u evanđeljima nije dakle od ovoga svijeta, odnosno nema početak u svijetu čovjeka, već u samom Bogu. Krist ima u mislima kraljestvo temeljeno na snazi istine i ljubavi, a ne na snazi nametnutoj snagom oružja. Kršćani ulaze u kraljestvo pripremajući se pokorom, vjerom i krštenjem, koje donosi autentično novo unutarnje rođenje, rađanje. Svojim pristalicama Krist kralj nalaže, nastavlja Pio XI, da ne samo odvrnu duh od bogatstva i zemaljskih stvari, da budu blaga srca, da žeđaju i gladuju za pravdom, nego da se odreknu sami sebe i da nose križ svoj. To kraljevstvo, otajstveno već prisutno na ovom svijetu, postići će puninu u dovršenje na kraju vremena, u Kristovom drugom dolasku, kada će sudac i kralj doći i suditi žive i mrtve, odvajajući ih kao pastir ovce od jaraca. Radi se o stvarnosti koja je objavljena od Boga i oduvijek ispovjeđena od crkve. Posljednji je o kraljevstvu Božjem progovorio drugi Vatikanski koncil, koji naučava da je na zemlji kraljevstvo već otajstveno prisutno, a kad dođe gospodin dovršit će se. Isti je koncil reinterpretirao prvotni naglasak svetkovine Krista kralja s društveno-političkog značenja na duhovni i eshatološki karakter, te premjestio slavlje s posljednje nedjelje u listopadu na posljednju nedjelju u liturgijskoj godini u mjesecu studenome.
Time svetkovina Krista Kralja svega stvorenja zaključuje liturgijsku godinu i proslavlja Krista gospodara vremena i povijesti. Evo, dragi moji, to bi bilo to što je rečeno o svetkovini Krista Kralja. Vidimo se u sljedećem videu.